u susret jeseni. Negdje u daljini ljube se mirisi jeseni. List otrgnut na vjetru traži svoj put. Mjesec pjeva novu ljubavnu, zanesen žut. Negdje u daljini oblaci pripremaju valcer, nebo piše note da isprati ljeto. Mjesec čežnju nosi kao nešto sveto. Negdje daljina miluje misao, pa kad dunje zamirišu jesenjim kistom, kad oboji se svijet, misao će svojim putem, od koji će niknuti najljepši cvijet. Negdje u daljini mjesečina, tišina, a sve u meni živi u susret jeseni. Autor stihova Luna Modrić. Stihove govorila Meliha Miljević.